ispred Sabora, cijelonoćnom prosvjedu. Dobar dan, dobro jutro. Evo, s nama je gospodin Tomašević. Evo, možete nam reći, cijelu noć ste ovdje na prosvjedu? Jesmo, evo, cijelu noć. Evo, ova ekipa je doslovce cijelu noć ovdje. Ovo je... Mi smo oka sklopili i čekamo saborske zastupnike da dođu i da ili se raspuste ili da odrade svoj posao do kraja i nakon javne rasprave u svoj zakon vidjet ćemo šta će biti od toga. Mislite li da će ovo uroditi plodom? Pa urodit će nekim plodom. Sad pitanje je da li plodom koji je dobar za grad Zagreb. Mi se nadamo da će se pričekati da se završi javna rasprava, da se to javna raspravi popravi ovaj zakon, što je moguće uz struku i građane zainteresirane i da nakon toga se usvoji zakon i nakon toga raspusti Sabor i ide na nove izbore. Mislimo da je to minimum koji Zagreb zaslužuje, posebice jer ova ista vlada najavljuje taj isti zakon već zadnja 2 mjeseca. Najavili su ga čak 2 tjedna nakon potresa. Prošli su 2 mjeseca i nema ga, a ovim tempom, ako se raspusti Sabor, neće ga biti pola godine. Je li vam se možda javio neko od oporbenih saborskih zastupnika da bi se možda priključili ovdje prije nego stignu? Ne direktno, ali mislim bit će ovdje, tako da mislim vjerujem da i oni isto tako podržavaju ovo i smatraju da je jednostavno da je nečuveno da zapravo se ovako neodgovorno ponaša HDZ i premijer i da stavljaju interese svoje stranke ispred interesa građana grada u kojem žive. Dobro. Operativno znači plan je ovdje ih dočekati, hoćete možda pred ulaze stajati? Pa vidjet ćemo, dočekat ćemo ih, pozvali smo građane, očekujemo da će ih doći neki broj, bez obzira što javni prijevoz, baš kao što znate, ne radi u centru grada, bez obzira što je ponedjeljak, radni dan, rano ujutro, ali siguran sam da će neki broj građana doći i nadamo se da će donijeti isto fotografije rušenih domova, tako da ih pokažu saborskim zastupnicima, jer mislim da oni žive malo u nekim svojim oblacima i da su zaboravili kome služe. Gospođe Peović nema danas ovdje, bivša predsjednička kandidatkinja. Bila je jučer, doći će on, tako da, evo tu je kolega Bilić iz Radničke fronte i zastupnik u Gradskoj skupštini ispred Radničke fronte. I tu sam ispred Radničke fronte i ljevog bloka, ali i ispred svog kvarta, evo. Da se tako izrazim, pošto on vapi za obnovom, ali vidimo da su gospodi iz HDZ-a preče neke druge stvari, odnosno profitiranje na kampanji koju radi Stožer. U redu. Hvala vam.